konferencije sigurnosti u Minhenu, ravnatelj SOA-e, gospodin Martić je pomalo... Možete malo glasnije, tako da. Prošli tjedan na sigurnosnoj konferenciji u Minhenu, ravnatelj SOA-e, gospodin Martić je pomalo možda iznenadio javnost kada je rekao da SOA nije ni na kakav poseban način uključena u ovaj slučaj Hrvata u Zambiji, da nije nikad dobila nikakav politički nalog za to. Jeste li vi razmišljali o tom, je li to potrebno, je li potreban snažni angažman svoje? Mislim da je ključ, da je ključ priče riječ poseban način. Mislim da je to ključ riječ. Nije na poseban način. To, ne znam po čemu je to u demokratskom društvu, gdje ljudi slobodno putuju, gdje ulaze u svakakve privatne i poslovne i obiteljske aranžmane i kombinacije, sad vjerujem dobrim namjerama, ali neoprezno, da je zadatak SOA-e da ih štiti. Onda je već kasno. SOA štiti ustavni poredak.